Nakon svjetskog prvenstva to je najveće takmičenje u brčkom biciklizmu, tako da to predstavlja nešto veliko ne samo za takmičare i ne samo za Srbiju, nego i za čitav region. Inače, utrke u brdskom biciklizmu obično se održavaju na udaljenim mjestima i ne bude tako blizu grada. Zaista se radujem što će se to održati u tim ljetnim mjesecima i sigurna sam da će Novi Sad općenito da zaživi u tom periodu. Nikada nisu bile negativne, one su uvijek bile pozitivne u smislu da je ljude zanimalo kako je to moguće da se neko kao žensko bavi brdskim biciklizmom kao ekstremnim sportom. Uvijek ih je zanimalo kako sam počela da se bavim brdskim biciklizmom, kako je izgledala ta moja priča, tako da nikada nisu bila pitanja u tom smislu i predrasude negativne.